Danas imamo 3053 novozaražena naša sugrađana, što ukazuje na određeni porast broja novozaraženih i na određeni dalji rast u okviru ovog četvrtog vala epidemije. Danas je testirano, odnosno jučer je testirano 10.811 osoba, što daje postotak pozitivnih od 28,24%. Podatke o hospitaliziranim osobama na respiratoru kao i preminulim očekujemo još u ovom trenutku. Međutim, kao što je danas i predsjednik Vlade u svom obraćanju na Vladi rekao, broj umrlih nam je u posljednjim danima izrazito velik. Mi ćemo uskoro preći brojku od 9000 preminulih naših sugrađana, što je doista velika brojka. To pokazuje i u Hrvatskoj i u svijetu koliko ova bolest je doista opasna. Međutim, možemo tu napraviti određeni iskorak. Mi smo i neki dan komunicirali da je preko 93% preminulih stariji od 60 godina. Preko 98% je starijih od 50 godina. Potrebno je da taj dio naše populacije shvati da imamo izlaz. Izlaz je cijepljen. Premijer je i danas upravo pročitao brojke koliko je naših sugrađana visoke starosne dobi koji nisu cijepljeni. Molimo ih da ozbiljno shvate ovu ugrozu, jer eto svakodnevno gubimo živote naših sugrađana. Jučer je naš cijenjeni epidemiolog u javljenju na jednoj televiziji rekao ono što doista stoji, da svakodnevno premine 20 naših sugrađana u nekim drugim okolnostima, to bi postala izvanredna vijest. Mi smo se uljuljkali u ove brojke. Od početka govorimo da je svaki izgubljeni život našeg sugrađana jedan život previše. Imamo izlaz za najveći broj onih koji su starije životne dobi. Dakle, ne apsolutno, to od početka govorimo. Cjepivo ne sprečava apsolutno smrt. Međutim, štiti i od najtežih oblika bolesti, i od upotrebe respiratora, a isto tako i od smrti. I ponovit ću, civilizacijski doseg je to što to cjepivo koje je dizajnirano za ranije varijante virusa pomaže i u ovoj varijanti. Da tome nije tako, mi bi bili u većem problemu. Međutim, tome je tako. Iskoristimo tu mogućnost, cijepimo se i pokušajmo zaštititi naše zdravlje. Reći ću dakle da svaka četvrta osoba u dobi iznad 65 godina nije cijepljena. Na njih poglavito apeliramo jer su oni u najvećem riziku da teško, nažalost, obole i da se bolest dalje komplicira. To je ono što je bitno za naglasiti. Kada je riječ o županijskom rasporedu, danas ponovno prednjači grad Zagreb sa 696 novozaraženih, zatim Splitsko-dalmatinska županija sa 325 i Primorsko-goranska sa 241 novog zaraženih. Kada je riječ o cijepljenju, utrošili smo se jučerašnjim danom ukupno 3.537.000 doza i 299. Na taj način smo cijepili 55,46 odraslog stanovništva najmanje jednom dozom, odnosno 52,18% stanovništva je završilo cijepljenje. Sa trećom dozom se do jučer, to je dakle doza za imunokompromitirane, takozvana docjepna doza, cijepilo ukupno 2989 osoba. Eto, danas, s obzirom da je Vlada ranije i nemamo još sve podatke, toliko kraće od mene. Svaki dan struka razmatra ono što se može ili mora učiniti u smislu pojačavanja mjera. Ono što nije dobro, da svi skupa zbunjujemo našu javnost. Jučer su se pojavile određene informacije da mjere kreću sa određenim datumom. To nije tako. Možda to netko pokušava napraviti kao dodatan pritisak na Vladu i stožer, što je moguće legitimno. Međutim, zbunjujemo na taj način našu populaciju. Ono što odgovorno tvrdim, da svakodnevno evaluiramo epidemiološku situaciju ne samo u Republici Hrvatskoj, nego i šire, da slika postiže konsenzus što i kako treba napraviti, da su sve opcije na stolu, ne samo COVID potvrde, nego i mnoge druge, i da ćemo ih nastojati, kao i do sada, primijeniti u za to optimalnom trenutku. Prema tome, naravno da ćemo pratiti porast broja i naravno da ste vi dobro konstatirali da je on posljedica hladnijeg vremena, da je posljedica drugačijeg načina našeg života, gdje smo više u unutrašnjim prostorima, sad će skrenuti jači sezona grijanja, nadalje će se poremetiti taj odnos vlažnosti i suhoće
zraka, što sve doprinosi mogućnosti širenja virusa.